Dobra večer i dobrodošli u Dnevnik N1. Ja sam Igor Bobić, a ovo je Vijest dan. Najgori dan korone do sada. 24 sata skok za 2000 slučajeva na 6310. Bolnice pune na COVID odjelima. Liječnici se bore za živote najugroženijih i apeliraju na ljude da se cijepe. Vlada za sutra najavljuje nove mjere s COVID potvrdama. Ja se iskreno nadam da u ovom trenutku ne, jer ima još niz drugih mjera gdje možemo pokazati, odnosno pokušati onemogućiti daljnje širenje virusa. Dakle, ne toliko široko. Evo što još donosimo u Dnevniku. Neke škole imale nastavu uživo, iako je većina u prazničkom tjednu online. Odluka za dalje najkasnije sutra. U Zagrebu povratak u školske klupe, u Vukovarsko-srijemskoj županiji od doma. Milanović objavio pismo Plenkoviću te zaprijetio da će umjesto vlade ići u Brisel. Banožić se zbog izjave o psihijatrijskom slučaju na N1 ispričao, ali ne predsjedniku države. Sigurnosti noće se raspravljalo o BiH, Rusija i SAD na suprotnim stranama oko visokog predstavnika koji misli da zemlji prijete sukobi. Milanović misli suprotno. To je laž. Nije na rubu sukoba jer nemaju leba da jedu. Dakle, mogu se jedino sa kestanjima gađati. I u sportu Dinamo na Maksimiru lovi pobjedu protiv Bečkog Rapida u četvrtom kolu skupine H Europa lige. Red Bull Boysi i danas slave 35. godišnjicu. Od 25. veljače 2020. od kada je koronavirus stigao u Hrvatsku, zabilježeno je najviše slučajeva u 24 sata, čak 6310. Hrvatska je na udaru četvrtog vala kojem se još ne vidi kraja. Bolnice su sve punije, sve manje kreveta i ljudstva, a na COVID odjelima ponavljaju se scene za koje smo mislili da su iza nas. Liječnici apeliraju cijepite se, oporba proziva i poziva vladu na akciju. Predsjednik Republike kaže da ondje ne znaju tko im glavu nosi, a ministar zdravstva poručuje stižu nove mjere, ali pričekajte do sutra. Redovi za testiranje sve duži, broj pozitivnih sve veći. Svi doma imaju koronu, pa zato je drugi put da nije negativan na vas bio važan, a imam simptome. Ste cijepljeni? Nisam. Jel sad razmišljate se možda ipak cijepiti? Ne, budem vidjeti. Stožer će neke nove mjere ipak donijeti, no o njima tek sutra. Pretpostavljam šira upotreba COVID potvrda. Pa ja sam vas zamolio da o tome ne licitiramo, ali recimo između ostalog da. U školama... Pa nećemo, ili... molim vas. Hoće li nam trebati COVID potvrda za popit kavu ili otići u shopping centar? Ja se iskreno nadam da u ovom trenutku ne, jer ima još niz drugih mjera. Donijeli su tek dvije obvezne COVID potvrde za zdravstvo i socijalu, te dulje praznike za učenike. Nedovoljno smatra petoro članova znanstvenog savjeta koji u otvorenom pismu traže oštrije mjere. Zbog toga će Hrvatska tijekom idućih tjedana bilježiti vrlo velik broj zaraženih, hospitaliziranih i umrlih i postaće jedna od država svijeta koje su najteže pogođene pandemijom. Pozivamo građane da se informiraju od stručnih ljudi i pridržavaju se mjera koje mogu spriječiti širenje ove zarazne bolesti. Napravljeno je preko 11.000 nadzora postojećih mjera, najčešće su se kršile u kafićima i javnom prijevozu. 27 prekršajnih naloga, 176 pisanih upozorenja, 14 usmenih rješenja, 25 obavijesti o počinjenju prekršaja, podnijeto je 10 optužnih prijedloga i naplaćeno 17 novčanih kazni. Na razini države nikad veće brojke. Crni rekord oboren je u glavnom gradu. Na središnjem mjestu za testiranje, zavodu Andrija Štampar, 56% testiranih bilo je pozitivno. Pa brojke su vjerojatno, odnosno zasigurno bitno veće nego ove što imamo, ali realne brojke, odnosno realnije brojke, dobivamo srijeda, četvrtak, petak. Rezultati su iznenadili epidemiologe koji nisu očekivali skok od 2000 u samo jednom danu. Procjenjuju da će brojke neko vrijeme biti ovakve ili još više. Od te brojke samo 1599 osoba potpuno cijepljeno. Znači ovi ostali, što je 72% ljudi, nije uopće cijepljeno.
Necijepljeni su glavni problem četvrtog vala, stav je premijera. Iako pojačane kampanje za cijepljenje, osim vladinih upozorenja, i dalje nema. Stožer prati ovu epidemiološku situaciju i razgovara o mogućnosti različitih koraka koje možemo poduzeti da zaštitimo zdravlje naših sugrađana. No u svakom slučaju i dalje, ja to ponavljamo već sada od kad je cjepiva u izobelju gotovo pola godine. Stožer ne upravlja krizom, kažu iz oporbe. Najgore je ne činiti ništa, jer pandemija i ove brojke neće se zaustaviti same od sebe. Oglasio se i predsjednik koji dovodi u pitanje logiku preporuka epidemiološke struke. Jer ni oni koji donose te mjere u stvari ne znaju gdje im je glava. Po vama u ovoj priči mjera ispaštaju djeca koju... Da, ispaštaju. Moj mali opet ne ide u školu. Uskoro ćemo turirati, ne znam da je za školu. Jedina dobra vijest u moru loših je vidjeti da raste broj cijepljenih. Hoće li neki sektori na cijepljenje biti primorani, a hoće li neki dodatni sektori na cijepljenje biti primorani, znači se sutra nakon što stožer predstavi nove mjere. Ana Mlinarić, N1, Zagreb. Neka sumnja, da. Kad se ne zna dovoljno. To nema šta su. Cijela je država na udaru korone, u svim županijama obaraju se rekordi. Pogledajmo samo neke u kojima su omjeri testiranih i pozitivnih nevjerojatni. U Koprivničko-križevačkoj županiji od 495 uzoraka, 349 je pozitivno, to je čak 70%. U Zagrebu samo na testnom mjestu u Nastavnom zavodu za javno zdravstvo 1793 uzoraka, čak 1007 je pozitivno, to je 56%. U Varaždinskoj županiji potvrđeno je 247 novih slučajeva nakon što je testirano 626 osoba, to je 39% od testiranih. U Požeško-slavonskoj županiji je obrađen 341 uzorak, od kojih je 118 ili 35% pozitivno. Primorsko-goranska županija zabilježila je rekordan broj novooboljelih, od 2232 testirane osobe potvrđeno je 675 slučajeva, odnosno 30% svih testiranih. Istarska županija također ima najviše slučajeva u jednom danu do sada, od 578 testiranih 158 slučaja je pozitivno, odnosno 27%. Naši reporteri Ivana Kopčić i Hari Koči čekaju nas u Čakovcu i u Splitu. Prvo ćemo do Čakovca. Ivana, s rastom broja novo oboljelih što smo vidjeli upravo sada, raste i broj onih koji su u bolnicama. Kako je sada stanje? Stanje na sjeveru Hrvatske, posebno u Međimurskoj županiji, nažalost nije baš najbolje. U posljednja 24 sata 366 novih slučajeva zaraze koronavirusom. 50 pacijenata trenutno je hospitalizirano na COVID odjelu u Čakovečkoj županijskoj bolnici. Troje od njih je i malodobne djece. 36 osoba koje su ovdje hospitalizirane nisu primile cjepivo. 14 ih je dakle primilo cjepivo, ali danas sam razgovarala i s ravnateljem bolnice koji je poručio da ovako mogu izdržati još tjedan do dva. Nakon toga će morati uvoditi promjene jer je očito da je zdravstveni, a pogotovo bolnički sustav sada pod dodatnim opterećenjem. Također, jedna od loših vijesti jest upravo ta da sve više oboljevaju, imaju težu kliničku sliku djeca i mlade osobe. To smo danas vidjeli i u Čakovečkoj i u Zabočkoj bolnici, a situacija neće biti tako dobra u narednim danima ni u Varaždinskoj bolnici, nastave li se brojke ovako brzo kretati prema više. Ipak predlažem da u nastavku pogledamo i prilog mog kolege Ilije Jandrića o tome kako zapravo funkcioniraju bolnice na sjeveru Hrvatske. U Čakovečkoj općoj bolnici sve više pacijenata na COVID odjelu, a sve više ima i djece. Dijete 5 mjeseci u proteklom dežurstvu doslovno je umiralo pred nama zbog upale pluća izazvane COVID-om. Zahvaljujući dobroj intervenciji, dobrim lijekovima, dijete smo spasili, dijete je sad dobro. Međutim, kada to vidite, onda zaista vjerujete da cjepivo, pridržavanje epidemioloških mjera ima učinka i da ne smijemo dopustiti da dođemo do te razine da nam dijete može umreti od COVID-a. Delta soj je zarazniji i opasniji od prethodnih varijanti virusa, pa je bolnica u Zaboku već popunila 90% COVID odjela. Apeliram na ljude da se cijepe, jer evo imamo 38-godišnjaka koji je na respiratoru i stvarno mi nije jasno da ljudi ne shvaćaju da posljedice mogu biti fatalne, a cjepivo sprječava fatalne posljedice. Ovaj gospodin, što ste rekli, 38 godina na respiratoru, imali o nekih drugih
drugih dijagnoza komorbiditeta bolesti? Ne, nema, nije cijepljen. Varaždinska bolnica funkcionira normalno jer je 120 COVID pacijenata smješteno u kliniku za plućne bolesti u 30 km udaljenom Klenovniku. Pa imamo dovoljno smještenih kapaciteta da možemo i unutar ustanova slagati smještene kapacitete. Vjerujem da šatore nećemo morati ove godine postavljati unutar kruga naše ustanove. S obzirom na to da virus nekontrolirano divlja, zagrebački infektolog očekuje da bi zdravstveni sustav mogao postati preopterećen već za 2 tjedna. Biće potrebno spašavati živote ljudi, prema tome morat će se zdravstveni sustav reorganizirati. U ovom trenutku se to uspjeva, ali sasvim sigurno ukoliko je danas preko 6000 novo zaraženih, da će broj hospitaliziranih premašiti uskoro one kapacitete koje su sada namijenjeni liječenju COVID bolesnika. A to onda opet znači zastoj u liječenju drugih pacijenata. Jer vi me možete pitati zašto danas ne spremimo recimo u KBC u Zagreb 300 novih kreveta. Mi to možemo, ali tih 300 novih kreveta moramo nekom oduzeti. Iako ministar kaže da je stanje za sada redovno, građani već osjete pritisak na bolnice. Koliko bar čujem od ljudi s kojima radim da se malo smanjuju nekakve pretrage, da se odgađaju. Pa je možda na listi čekanja, ali treba razumjeti, ljude ovoga su opterećeni s tom koronom. A najviše su ljudi krivi po mene, znate, koji se neće cijepiti, jer su jako pametni, ali mislim da to je daleko od pameti. A kako stvari stoje, koronavirus nastavit će divljati. Moramo biti svi skupa svjesni da je tih 40 i nešto više posto necijepljenih ekstremno veliki rezervar za širenje virusa. Oni nisu ni na koji način zaštićeni. Iz toga sve ide prema reprizi strašnih brojeva od prošle jeseni i zime. No tada nismo imali cjepivo kao mogućnost zaštite. Ilija Jandrić, N1 Zagreb. Hvala Ivani Kopčić za sada. Vratit ćemo se do Čakovca. Idemo do Splita. Harija Kočića. Hari, bio si danas na COVID odjelu splitskog KBC-a. Što kažu oni koji se bore doslovno za svaki dah svojih pacijenata i to danonoćno? Kažu prije svega naravno da su umorni, ova borba za njih traje još od ožujka prošle godine kada smo imali ona prva dva slučaja u Splitu, radilo se tada o starijem bračnom paru, međutim isti ti medicinski djelatnici u istoj toj rečenici kažu osim toga što su umorni da su oni jednostavno i navikli tako raditi, da je njihov posao takav da u njemu nema smjena, jednostavno kada nekome treba pomoći vi ne možete kazati da ste umorni, već morate raditi ono što možete napraviti u situaciji kada ste podkapacitirani, kada je jako mali broj ljudi koji brinu o jako velikom broju bolesnika. Kao što si rekao, ušao sam danas u COVID odjel, dakle zbog predostrožnosti išao sam sam, snimao sam s mobitelom. Prošle godine, negdje u slično vrijeme, kolega Rade Županović i Zlatko Potkonjak također su ušli u COVID odjel, tako da u sljedećem prilogu zapravo možete pogledati o jedne i druge kadrove, one koje sam ja danas snimio i koje su kolege snimili 2020. godine, čisto kako bi se zapravo pokazao kontinuitet borbe ovih ljudi. Upozoravam da iako smo se trudili zaštititi identitet pacijenata i samim tih previše ne pokazivati, da ipak neki kadrovi mogu biti uznemirujući. Potresni prizori na jedinici za intenzivno liječenje splitskog KBC-a. Tako je od kada je 18. ožujka prošle godine zabilježen prvi slučaj u Splitu. Borba za svaki dah oni koji su zaraženi koronom svakodnevnica je djelatnika jedinice za intenzivno liječenje. Priče i slike koje je nemoguće zaboraviti, zauvijek su ih, kažu, obilježile. Imamo dosta mlađih pacijenata, nažalost. Mislim, ja smatram 73. četvrto godište malo mlađima i kad treba ići na respirator, onda traže da čuju svoju djecu. Neki su imali 5 djece, pa sestro, ću ih ja vidjeti. Tako to bude jako teško, jako teško. U bolnici je, kažu, najveći pritisak do sada. Lakših slučajeva više nema, na kisiku i respiratoru su gotovo svi pacijenti na ovom odjelu. Ja sam neki dan bila prisutna, zapravo jučer ujutro, kad se gospodin neposredno prije nego što je stavljen na respirator javljao doma svojima, i kad ga je sestra pitala jeste se javili doma, jeste se čuli sa svojima, on je rekao da, a ona kaže jeste i ovu novu informaciju rekli, on kaže da, i to je tako zapravo teško.
Mnogi su karijere proveli u KBC-u i slažu se kako u bolnici nikada nije bilo teže raditi. Ovo je sad drugi rat kojeg ja i moja generacija dakle vodimo. Ne usporedi se ne može li ovaj neprijatelj koji je dakle izuzetno sićušan, izuzetno maligan, sklon mutacijama, dakle sklon promjenama, virus je pametan, on se bori protiv nas. Ja sam 91. bila u jedinici intenzivnog liječenja kad je bio rat, ali nekako mi se čini da nekako je bilo drugačije nego sad. Trenutno je više od 30 ljudi na respiratoru i oni trebaju 24-satnu brigu jer im se zdravstveno stanje mijenja iz trenutka u trenutak. Neki su primljeni, ali zahvaljujući sjajnom radu naših doktora, neki su u međuvremenu i odvojeni od respiratora tako da se stanje održava slično. Zbog svega što su vidjeli i činjenice kako je 9 od 10 ljudi na respiratoru necijepljeno, ljutih podatak da se nije cijepila još ni polovina odrasle populacije. Neshvatljivo mi je, meni je stvarno neshvatljivo da ljudi 21. stoljeća ne vjeruju službenoj medicini. Kome vjeruju, kojim je isprao mozak, u svakom slučaju ne znam. Zbog dezinformacija, dodaje, neki pacijenti čak odbijaju i liječenje. Evo ja sam sinoć imao situaciju da je mladi pacijent na klinici, leži na klinici za infektologiju, da je on odbio doći na respirator, odbio je da mu se pruže dakle najbolji, najučinkovitiji način liječenja, jer ima tešku obostranu upalu pluća. Ipak oni liječe sve, i cijepljene i necijepljene, i starije i mlađe, članove naših obitelji, prijatelje i poznanike. Kada su u postelji ispred njih, svi ljudi kažu su isti, pacijenti kojima treba njihova pomoć. Shvatite to kao svoj posao i morate se tako postaviti. I to je to, koji što vi radite svoj, tako i mi svoj, i to je tako. Jednostavno to mora biti tako. Jer ne bi ovo ništa funkcioniralo da to tako nije, znate. Nije to tajna, sustav funkcionira samo zbog entuzijazma neumornih zdravstvenih djelatnika koji, iako ih je manje no što bi ih trebalo biti, noći i dane provode u hodnicima u koje se većina ne bi usudila ni kročiti. Hari Kočić, N1 Split. Nažalost, Igor, ako je suditi po današnjim brojkama u Splitsko-dalmatinskoj županiji gdje smo imali rekord preko 750 zaraženih u jednom danu, čini se kako ovim ljudima zapravo posao neće biti lakši ni sljedećih tjedana. Nadamo se da ipak neko čuo njihove apele, barem ove za cijepljenje. Hvala Hariju Kočiću. Ponovno ćemo do Čakovca gdje Ivana Kopčić, njezina gošća. Ivana, predsjednica Hrvatskog liječničkog sindikata, najbolje zna s čim se u ovom trenutku susreću u borbi s koronom. Sigurno, i to ćemo je odmah i pitati. Dobro vam večer, dobrodošli u program N1 televizije. Dobar večer vama i gledateljima. Evo, za početak prvo pitanje, već mjesecima pa i gotovo 2 godine ste ovdje u ovoj bolnici i na dežurstvima i tijekom dana. Vjerujem da ste se nagledali svega. Kako vi i vaši kolege diljem zemlje uspijevate izdržati sve ovo, kako se borite s epidemijom i bolničkim sustavom? Borimo se zapravo, kao što ste rekli, gotovo 2 godine na isti način. Borimo se zajedno mi i naše obitelji koje moraju živjeti bez nas. Kad god nas trebaju, mi smo češće u bolnici, pogotovo u ovim epidemijskim uvjetima. Nekako smo navikli na to. I dajemo stvarno sve od sebe da bismo zaštitili one koje treba štititi, da bismo liječili one koje treba liječiti, imali oni COVID ili nemali COVID. Sa povećanim brojem novooboljelih od COVID-a imamo dodatni problem jer moramo osigurati smještene kapacitete za one koji nisu zaraženi COVID-om u nastojanju da im damo maksimalnu zdravstvenu zaštitu na koju imaju pravo i na koju su zapravo zadnje 2 godine oni strpljivo svi čekali. Takva organizacija službe zahtijeva dodatne i pojačane napore što se tiče zdravstvenog osoblja, dodatne sate. I da sad ne budem opet prorok, da ne velim zloguki, to sa sobom opet nosi dodatne prekovremene sate zbog preraspodjele radilišta, radnog vremena, opterećenja službom. Pa nadam se da će jednog dana to ipak netko od onih koji bi trebali to ocijeniti kako treba, znati cijeniti na pravi način.
Brojke neumoljivo rastu, kako i novozaraženih, nažalost, tako i hospitaliziranih, pa čak i umrlih osoba. Čini se kako se ovome ne bliži tako skori kraj. Danas rekordna brojka 6310. Vi sami znate kako je to u bolnicama. Mislite li da nam zaista prijeti krah i slom što se tiče bolničkog sustava? Mislite li da nećete moći to izdržati? A teško je davati takve prognoze, to su jako katastrofične prognoze. Ja se svim srcem nadam da do toga neće doći. Mi još uvijek nekako se nosimo s tim velikim brojkama, makar su ovo sad najveće do sada u ovom četvrtom valu epidemije, su brojevi od iznad 6000, brojevi koje nismo imali ni u prvom, ni u drugom, ni u trećem valu. Ali da li smo se vi navikli, da li smo mi se u ova tri vala prethodna navikli na rad, na pojačanu opreznost, na zaštitu, ja vam to ne mogu. Može biti da je to da smo navikli na to, pa da smo se ipak prestrojili malo i presložili drugačije, što sigurno ima utjecaj i na to kako sada gledamo na ovu organizaciju službe i na ovo kako radimo. Nekako smo uspjeli pripremiti zdravstveni sustav, ovisno od bolnice do bolnice, da onog trenutka kad primijetimo da se na određenom području povećava broj novozaraženih, da se automatski otvaraju novi odjeli, odnosno oslobađaju se kreveti za te zaražene, a one koji nisu zaraženi prebacujemo na drugi odjel, pa se to, poučeni iskustvom iz prethodnih valova, ipak uspijeva održavati onako kako treba. Međutim, ako ovakvi nagli skokovi i ovakav veliki skok u brojevima bude i sljedećih, ne znam, tjedan, dva, nisam sigurna da ćemo to uspjeti tako bez problema rješavati. Sve osobe koje se trenutno nalaze na respiratoru u ovoj bolnici nisu primile cjepivo. To je sigurno jedna od jakih poruka svima onima koji razmišljaju o tome trebaju li se cijepiti ili ne. Ali kako zapravo uopće motivirati gotovo 50% ljudi u Hrvatskoj koji se nisu cijepili da to naprave? Pa ja zapravo ne znam kojim riječima bi se tim ljudima trebalo obratiti da shvate da je cjepivo jedini način da se svi zajedno zaštitimo. Netko može misliti, meni ne treba, ja sam dovoljno jak, moj imunitet je dovoljno jak, ali niko ne živi sam. Svi oni imaju djecu, roditelje, bake, djedove. Da li su ti ljudi spremni da bi njih zaštitili, ne viđati ih, evo sad već skoro 2 godine? Očigledno ne razmišljaju tako. Ali ono što ja mislim, ljudi krivo tumače potrebu za cijepljenjem. Nekako mislim da su oni poruke stožera, ovi koji se ne žele cijepiti. Mislim da su poruke stožera počeli gledati kroz prizmu politike. I zapravo to poistovjećuju s političkim parolama, što nema nikakve veze s pameti. Cijepit se treba radi svog zdravlja, radi čuvanja zdravlja svih ostalih, naših najbližih. A ono što osobito želim naglasiti je brojka od tih 6310 danas, koju nismo imali niti onda kad je bilo debelo manje, dakle rijetki su bili koji su bili cijepljeni prošle godine, recimo u isto ovo doba, ali o takvim brojevima nije bilo ni govora. Danas u te brojeve imamo uključene i ljude koji su se i 2 puta cijepili, ili 1 put, ovisno s kojim cijepivom, koji su inače lošijeg zdravstvenog stanja u velikoj većini, ali ono što mene osobno zabrinjava i što sam već u nekoliko navrata postavila pitanje diskriminacije, tko je u ovoj situaciji diskriminiran? Da li oni koji nisu cijepljeni i od kojih se traži COVID potvrda za ulazak na neko događanje ili testiranje za ulazak, za dolazak na radno mjesto, jesu li oni diskriminirani ili smo diskriminirani svi mi koji smo se cijepili, učinili maksimalno što smo mogli za nas, za našu zajednicu, za našu okolinu, pa smo sad diskriminirani zbog toga jer oni koji se ne žele cijepiti predstavljaju bazen u kojem se širi i mutira virus koji postaje sve zarazniji, pa mogu oboljeti i oni koji su učinili sve da se zaštite i sebe i okolinu. Da, i posljednje pitanje na kraju. Vi i vaši kolege ste prošle godine bili među prvima koji ste apelirali da nam trebaju oštrije mjere. Sutra nas očekuje preskonferencija stožera na kojem će predstaviti sada nove mjere, ali što vi zapravo očekujete, kakve bi te mjere trebale biti i je li sada već ipak prekasno? Ja ne znam koliko puta smo mi već govorili u ove zadnje 2 godine da je nešto prekasno bilo. Mjere treba sigurno donijeti nekakve, tu nema nikakve dvojbe. Ono što ja osobno mislim je COVID putovnica.
To je temelj funkcioniranja ovog društva u budućnosti, barem u idućih nekoliko mjeseci dok se ova epidemija ne primiri malo. Mi moramo na neki način uvesti kontrolu kretanja jer svi se kreću kud se ko hoće. Dakle, o lockdownu mislim da tome više niko nije sklon, to očito nije popularno i u ovoj situaciji mislim da bi samo još dodatne otpore tako nešto izazvalo, ali za sva mjesta gdje se može skupiti veći broj ljudi, mislim da treba uvesti COVID potvrde. I ja u tom smislu očekujem i odluku stožera. Hvala vam puno na gostovanju u programu N1. Hvala vama. Evo, čuli smo i nekoliko riječi gospođe Renate Čulinović-Čajić ispred županijske bolnice u Čakovcu. Dakle, sutra nas očekuje preskonferencija Nacionalnog stožera civilne zaštite i predstavljanje novih mjera, pa ćemo sigurno više detalja znati sutra. Naravno, pratit ćemo to uživo u našem programu. Hvala Ivani Kopčić i njezinoj gošći, javila se iz Čakovca. Praznici i dva dana online nastave ovoga tjedna trebali bi smanjiti bujanje koronavirusa među najmlađom populacijom. Iako je plan bio da škole u Hrvatskoj danas rade online, ipak je bilo onih koji su se odlučili otvoriti vrata svojim učenicima, barem nižim razredima. Dok bilježimo rekordne brojeve i dalje nema jasne upute na koji će način djeca pohađati nastavu od ponedjeljka, pa je tako ponovno ostalo sve na osnivačima koji trebaju donijeti konačnu odluku, valjda do sutra. Za učenike 4. A u Delnicama nema dileme na koji način žele ići na nastavu. Bolje je u školi jer možemo se lakše naučiti. Više naučim i lakše mi je. Imamo više druženja i možemo se više igrati skupa. Ova je škola među rijetkima koja je ipak odlučila, barem za niže razrede, ostatak prazničkog tjedna organizirati nastavu uživo. Vrlo je izazovno raditi jer nikad ne znamo kad ćemo se vratiti na online. Nama je srećom ovo sve uživo. Prema podacima Ministarstva obrazovanja, na ovaj način radi dio škola u Zadarskoj županiji, Sisku i Čakovcu. Malo je frustrirajuće vidjeti tu dječicu koja moraju biti pod nekim režimima i ograničenjima. Nažalost, situacija je takva kakva je, moramo to izdržati i nadam se da će uskoro se ipak situacija normalizirati. Ovaj tjedan trebao je služiti za normalizaciju epidemiološke situacije u školama jer smo prošli tjedan imali gotovo 5000 zaražene djece. Vidjet ćemo kako će biti u ponedjeljak. Kad ćemo imati tu zapravo procjenu je li ta mjera bila uspješna? Pa uskoro, ovih dana. U Primorsko-goranskoj županiji već znaju da se od sljedećeg tjedna svi vraćaju u školske klupe. I ovo je odluka dobra gdje ravnatelji i osnivači prema trenutnoj situaciji mogu reagirati brzo i daleko kvalitetnije nego mi iz centara da im određujemo koji će raditi ili ne u kojem modelu. Ravnateljica Prve riječke gimnazije ističe da su učitelji i nastavnici opterećeni zbog epidemije, a najizazovnije im je paralelno raditi i uživo i online. Naravno da je otežano jer radimo paralelno i za učenike u realnom vremenu koji su u modelu C, koji su u samoizolaciji, koji se uključuju u živo u nastavu, tako da je svakako nastavnicima jedan veliki izazov. Inicijativa nastavnika Školska zbornica poziva resornog ministra da djeca imaju prioritet pri testiranju na COVID. Da bi svi bili sigurni, zaista sigurni djelatnici, učenici i svo osoblje u školama, testiranje mora biti vrlo, vrlo promptno, pogotovo kada neki učenik dobije nekakve ikakve simptome koji su sumnjivi, kako bi na vrijeme mogli i liječnici djelovati i staviti dijete u izolaciju kako ne bi širilo dalje zarazu u školi. Ministar Fuchs smatra da se zaraza može zaustaviti na jedan drugi način. Mislim, ponovno ću ponoviti po 155. put, zatvaranje škola neće, Bog zna kako, pridonijeti zaustavljanju ove situacije. To može jedino procijepljenost i isključivo dovoljan broj procijepljenih građana da možemo relaksirati sve te skupo mjere. Osim Primorsko-goranske županije i grad Zagreb od ponedjeljka kreće s nastavom uživo. U Vukovarsko-srijemskoj će škole ipak online na tjedan dana. Zoran Pehar, N1, Delnice i Rijeka. Gledate Dnevnik N1, u nastavku emisije još pogledajte. Vijeće sigurnosti noćas raspravljalo o BiH, Rusija i SAD na suprotnim stranama oko visokog predstavnika koji misli da zemlji prijete sukobi. Milanović tvrdi suprotno. To je laž. Nije na rubu sukoba jer nemaju leba da jedu. Dakle, mogu se jedino sa kestanjima gađati.
runda sukoba ministra obrane Marija Banožića i predsjednika Republike Zorana Milanovića. Ministar se nije pojavio na obljetnici gardijske brigade Vukovi u Gospiću, već je u studiju N1 televizije ustvrdio da Milanović načelnika glavnog stožera Roberta Hranja stavlja ulogu provođenja svoje politike. Milanović pak odgovara da to rade premijer i on. U međusobnim optužbama ponovno se spominje o psihijatrijski slučaj. Vrhovni zapovjednik u Gospiću na 29. obljetnici ustrojavanja 9. gardijske brigade Vukovi. Pozdrav domovini! Za to vrijeme ministar obrane u studiju N1 televizije zasipa ga optužbama. Milanović ne poštuje zakon o obrani. Vrhovni zapovjednik radi kroz nekakve naredbe, zapovjedi, jasno je stavio Hranja kao načelnika glavnog stožera ulogu provođenja svoje politike, politike koja je okrenuta protiv člana vlade, protiv cijele vlade. Ne, naprijed to radi ministar. I, nažalost, premijer za sada. Premijer sa sjednice vlade poručuje vlada se protivi bilo kakvoj politizaciji vojske. Po njemu to očito ne radi ministar Banožić. Što se tiče pozicija članica i članova vlade, one su stabilne, a kako vrijeme odmiče, ministar Banožić najstabilniji. Plenkoviću je Milanović prije tjedan dana poslao pismo upozoravajući ga na neprihvatljivo i nezakonito postupanje ministra Banožića, pa i najavio pozivanje na članak 144 Ustava da na sjednicama Europskog vijeća i vijeća EU-a Hrvatsku zastupa vlada i predsjednik, aludirajući da je spreman po pitanjima obrane on ići u Bruxelles. Premijer o tome ni riječi, prekjučer mu je poručio da se skulira. Kako da vam velo? Se skuliram. Dobro, skulirat ću se. Ok. Gdje uči te fore na internetu to skuplja, valjda? Da zbino je. Da se skuliram. Skuliran sam ja jako. Evo, vidjeli ste, pisao sam mu, nije odgovorio. Svi odgovori dogodit će se utorak u Banskim dvorima na sjednici Vijeća za obranu. Predsjednik želi o lošem materijalnom stanju vojske, poput ove vojarne u Gospiću. Poslije podne na tu temu okupio zapovjednike svih grana oružanih snaga, a Plenković je u ponedjeljak. Pogledajte ovo. Bili ste unutra. Kako to izgleda? Kao Černobil. Za vrijeme mandata Zorana Milanovića, vojarnu Gospića, znate uloženo koliko kuna? Nula. Nula. Suradnji s ministrom neće biti dok se ne vrati u službu brigadira Burčula, kaže Milanović. Banožić kaže da ga je umirovio sukladno zakonu, a sada predsjednik od njega traži da na to mjesto dođe današnji domaćin u Gospiću, zapovjednik Vukova, bojnik Antonio Tokić, koji nema potreban čin. Tražiti od mene da ga ja izvanredno promaknem da bi to ostvario. Neće ići. Banožić je odlučio ne pojaviti se na obljetnici Vukova. U ime vlade tu je ministar branitelja Medved, koji se dobar dio ceremonije došaptavao s predsjednikom o sukobu diplomatski. Trebamo biti odgovorni svi. Ponavljam, mi smo dobili povjerenje na izborima od naroda. Ministar je bio pozvan, otišao je na N1. To mu je važnije nego da vidi ovo. Dakle, on i dalje luduje. Jel traži ostavku Svetog Oca? Nije. Pozovite ga sutra, možda zatraži. Banožić kaže da nije tražio opoziv, već da je rekao da Milanović treba otići. Uz to se ispričao osobama sa psihičkim tegobama jer je predsjednika nazvao psihijatrijskim slučajem, ali od toga ne odstupa. Ja možda jesam za psihijatriju, ali za šefa klinike. Šef države ne posustaje baš kao ni ministar obrane. Iduća epizoda sukoba mogla bi biti već u petak na obljetnici Tigrova. Katarina Brečić, N1 Gospić. Sad malo o bivšem sukobu predsjednika i vlade nakon trakavice oko izbora predsjednika Vrhovnog suda. Vlada je odlučila precizirati odredbe o tome u zakonu o sudovima, a čije je izmjene poslala u Sabor s današnje sjednice. Predlaže se da Državno sudbeno vijeće samo pravodobne i potpune prijave dostavlja predsjedniku Republike, koji će o svim kandidatima zatražiti mišljenja nadležnih tijela. Predviđeno je i da će DSV, ako predsjednik Republike u roku od 15 dana od dana zaprimanja posljednjeg zaprimljenog mišljenja nadležnih tijela ni jednog od kandidata ne predloži za predsjednika Vrhovnog suda, poništiti javni poziv i najkasnije u roku od 8 dana ponovno pokrenuti postupak izbora predsjednika tog suda objavom novog javnog poziva. Izmjenama se daju ovlasti DSV-u da u slučaju prestanka obnašanja dužnosti predsjednika Vrhovnog suda odredi vršitelja dužnosti predsjednika do njegovog izbora. Evropske države suočavaju se s novim dnevnim rekordima zaraze. Svjetska zdravstvena organizacija upozorava da bi tako visoki postotak prijenosa mogao dovesti do pola milijuna dodatnih smrti na kontinentu do veljače.
U Sloveniji svaki dan nosi novi rekord. Rekorde su imali i prekjučer i jučer. Današnja brojka od više od 4.500 novih slučajeva potukla je ono od jučer, pa je to novi rekord od početka epidemije. Rast u ovom valu epidemiolozi predviđaju do kraja ovog mjeseca, što bi moglo odjeti još 400 do 500 života. Opterećenost bolnica je takva da se ne isključuje mogućnost slanja bolesnika u inozemstvo, što su neke države poput Poljske i Češke već učinile u drugom valu. Unatoč svemu, lockdown za Sloveniju nije opcija. Vlada će sutra na izvanrednoj sjednici raspravljati o novim mjerama, a koje bi mogla i postrožiti. Njemačka je suočena s velikim porastom slučajeva. Također je oboren rekord. Njihov ministar zdravstva želi strožu provedbu mjera i provjeru COVID potvrda. Wir sehen in Ländern wie Italien, ich habe selbst beim G20-Treffen in Rom erlebt, wenn ich an einem Tag öfter in Rom kontrolliert werde nach meinem Impfausweis als in Deutschland manchmal in 4 Wochen, dann finde ich, geht da noch mehr. Darum möchte ich ausdrücklich werben. Međunarodna zajednica ostaje u BiH, zaključilo je sinoć Vijeće sigurnosti UN-a odobrivši nastavak vojne misije EUFOR-a. No, nije sve prošlo glatko. Točka prijepora je novi visoki predstavnik Christian Schmidt, kojeg ne priznio je ni Rusi ni Milorad Dodik. I na Vijeću sigurnosti dva pogleda na isti problem, budućnost Bosne i Hercegovine. S jedne strane Rusi, koji podršku EUFOR-u uvjetuju time da Schmidt ne govori na sjednici, s druge strane SAD. Svršeno očevidno što AVP privratil se liš v istočnik kolosalnih problem, stavićih pod ugrozu vsju dejtinsku konstrukciju Bosne i Hercegovine. Хочется спросить коллег, проталкивающих нелегитимные схемы сохранения АВП и его, по сути, диктаторских функций. Чего вы добиваетесь? Ради чего пытаетесь похоронить хрупкий мир в стране, находящейся в самом центре Европы? Schmidt se tako nije obratio Vijeću sigurnosti, jer Rusi odbijaju komunicirati s njim dok se ne definira datum ukidanja njegove funkcije. No većina članica Vijeća za provedbu mira daje mu potporu. We must protect the role of the high representative. That office serves as a foundation of stability for the country. High Representative Smith has our utmost support as the final authority charged with implementing the civilian aspects of the Dayton Accord. Milorad Dodik pak najavljuje da će Schmidta tužiti u Njemačkoj zbog lažnog predstavljanja i potiče raspravu u Skupštini Republike Srpske o prijenosu ovlasti na taj entitet. Stranci su ovdje posijali nered. Simbol njihovoga nereda su 4 stranci. Raniji visoki predstavnici, sad i ovaj lažni i naravno 3 sudija Ustavnog suda. Visoki predstavnik podršku ne može očekivati niti od hrvatskog predsjednika. Bio je njemački dužnosnik, doduše ne najviši, poštujem, ali pitanje je kakav on mandat ima i pitanje je što on uopće može s takvim djetinjastim prijetnjama. Milanović ne misli niti da Bosni i Hercegovini prijeti novi oružani sukob, niti da je Dodik glavni problem te zemlje, o čemu je o svom izvještaju pisao visoki predstavnik Schmidt. To je laž. Nije na rubu sukoba jer nemaju leba da jedu. Dakle, mogu se jedino sa kestanima gađati. Milorad Dodik je kad-kad neobuzdan i problematičan, on je zadnji problem Bosni i Hercegovine. Zadnji. A posebno iz perspektive bosansko-hercegovačkih Hrvata. Razvoj događaja komentira se i u Hrvatskom saboru. Ne bih se baš složio sa ocjenom da Dodik nije generator nestabilnosti u Bosni i Hercegovini. Nije jedini, ali je jedan od. Ovaj visoki predstavnik nije legalan, jer vrlo jasno stoji u Daytonu da ga treba odobriti Vijeće sigurnosti UN-a, on nije prošao. Neko ko je nelegalno na toj funkciji kontra slova Daytona je zadnji koji ima pravo prozivati u Bosni i Hercegovini bilo kojeg političkog aktera. Milanović danas ponovno promovira i pregovore predstavnika triju naroda uz međunarodne sponzore Erdoana, Vučića i njega. Daleko je to od ideja visokog predstavnika i većine članica Vijeća sigurnosti, no zainteresiranih za ovakav pristup u regiji ne nedostaje. Domagoj Novokmet, N1 Zagreb. Papa Franjo imenovao je prvu ženu na čelu Vatikanskog guvernatorata, sestru Franjovku Rafaelu Petrini. Kao glavna tajnica guvernatorata bit će zadužena za nadzor administrativnih operacija, posebno Vatikanskih muzeja, pošte i policije. Tako će postati najviše rangirana žena u najmanjoj državi na svijetu. Prema informacijama online lista National Catholic Reporter, tu je ulogu tradicionalno obavljao biskup.
Papa Franjo je više puta rekao da žene imaju važniju ulogu u katoličkoj crkvi. U siječnju je promijenio zakon kako bi im omogućio da mogu čitati na liturgijama, posluživati na oltaru i dijeliti pričest, ali nije spominjao da bi te promjene jednog dana mogle omogućiti ženama da budu svećenice. U veljači je ženu imenovao pod tajnicom biskupske sinode, prvu ženu s pravom glasa u organu koji proučava važna pitanja doktrine. Njemačka kancelarka na odlasku Angela Merkel oprostila se sinoć od Francuske, zemlje s kojom je njezina u prošlosti niz puta ratovala, ali s kojom je ona u svojih 16 godina mandata razvila poseban odnos. Ovako je izgledao vrhunac svečanosti koju je francuski predsjednik Emmanuel Macron sa stilom priredio odlazećoj kancelarki. Vidno emotivni bili su i jedno i drugo, kao i publika koja je pratila dodjelu najvišeg francuskog priznanja Velikog križa Legije časti. Otkad ste postali kancelarka, Francuska vas je upoznala i zavoljela, rekao je Macron uručujući Merkel priznanje. Dodao je da je Merkel prvo surađivala s predsjednikom Jacques Chiracom, zatim je tu bio Nicolas Sarkozy, kad su tijekom financijske krize zajedno sačuvali eurozonu, a potom je u službi bio François Hollande s kojim se suočila s prijetnjom terorizma i izbjegličkom krizom, a na kraju se s njim borila protiv pandemije. Radili ste na tome da očuvate jedinstvo Europe kroz sve te šokove. Nadam se da će lekcije kojima ste nas naučili da ostanemo čvrsti u teškim trenucima, da se pobrinemo, da ostanemo jedinstveni kako se stvari ne bi raspale, da će te lekcije ostati s nama, rekao je Macron. Ugostivši u srcu vinske regije Burgundije, umjesto Elizejskoj palači u Parizu, gdje su Merkel dočekivala četvorica francuskih predsjednika, Macron je zahvalio na strpljivosti s njim i na lekcijama kojima ga je naučila. Angela, Angela, bravo, izvikivalo je mnoštvo koje je dočekalo dvojčelnika u središtu Burgundije, minorodne pokrajine u središtu zemlje, opuštena kancelarka u društvu francuskog predsjednika i supružnika Brigitte Macron i Joachima Zauera pozdravila stotinjak okupljenih, a nakon službenih sastanaka na vrhu G20 i COP26 ozračje između dvoje državnika bilo je više nego opušteno. Nakon kratke šetnje povijesnim središtem posjetili su i glasoviti hospice s arhitektonski biser sagrađen u 16. stoljeću. Također su sa supružnicima posjetili i tamošnji dvorac koji je zaštitni znak Burgundije, a koji su u 11. stoljeću osnovali cistercitski redovnici. Australska policija optužila je 36-godišnjaka koji je oteo 4-godišnju djevojčicu iz kampa prije 19 dana, a koja je jučer pronađena i vraćena obitelji. Prije no što su ga uspjeli ispitati i optužiti, policija je muškarca dva puta morala prevoziti u bolnicu zbog samoozljeda koje si je nanio. Nestanak malene Clio izazvao je rijetko viđenu opsežnu potragu diljem Australije, pronađena jučer ujutro zaključana u sobi u kući 100 km udaljena od mjesta s kojeg je nestala. Kuća u kojoj je nađena nalazi se 3 km od njezine kuće. Osumnjičeni se pojavio na sudu, trebao se ponovno pojaviti 6. prosinca. Policija je objavila i audio zapis trenutka kada su Clio pronašli u kući na svu sreću živu i zdravu. Vrijeme je za vremensku prognozu. Bojan Lipovčak. Dženovska ciklona i jaka jugozapadna visinska struja koja donose nestabilan vlažan zrak sa Sredozemlja upravljaju vremenskim prilikama nad našim krajevima. Granica toplog i hladnog zraka premješta se sporo preko Balkana prema istoku. Nad nama se nalazi granica toplog i hladnog zraka što pogoduje brzim promjenama vremena. Dan je počeo pravim jesenskim vremenom s jakim mjestimice i olujnim jugom na Jadranu te pojačanim južnim vjetrom u planinskim krajevima i mjestimičnom kišom i grmljavinom, naročito na Jadranu i u Slavoniji. Prije podne je došlo do razvedravanja sa zapada. U petak prognoziramo u zapadnim krajevima unutrašnjosti te na sjevernom i srednjem Jadranu djelomice sunčano i malo hladnije vrijeme nego danas. U Slavoniji i Baranji te na južnom Jadranu zadržat će se oblačno s povremenom kišom. Na Jadranu uz lokalne pljuskove s grmljavinom moguće su i veće količine oborine. Na Jadranu vjetar u skretanju na buru. Jutarnje temperature unutrašnjosti od 4 do 8, na Jadranu od 14 do 17. Najviše dnevne temperature unutrašnjosti oko 10, na Jadranu od 11 na sjevernom do 18 na južnom i otocima.
temperatura zraka u subotu u padu, osobito u zapadnim krajevima, a u planinskim krajevima iznad 1600 metara, kiša će prelaziti u susnježicu i snijeg. U nedjelju promjenjivo oblačno, uglavnom suho, a od ponedjeljka hladnije. Na Jadranu promjenjivo oblačno uz dulja sunčana razdoblja. Vjetar sjeverni, od nedjelje stabilizacija vremena. Ukratko, nestabilno, s povremenom kišom, brzim promjenama vremena, malo hladnije. Bilo je to sve u Dnevniku N1. Hvala vam što ste bili s nama. Sve informacije možete pronaći na našem portalu n1.info.com, te mobilnoj aplikaciji i društvenim mrežama. Naravno, ostanite uz naš program. U 21 sat gledajte emisiju o događanjima na COP26 konferenciji u Glasgowu. Uživo iz Glasgowa i ovdje iz N1 studija u Zagrebu. Želim vam ugodan nastavak večeri uz program N1.